Dragi prijatelji iz Siska, upućujemo tople pozdrave i mahsu selame. Ovdje smo kod Šabana Kadrića, predsjednika, odnosno voditelja Merhameta. Sisak je jedan od rijetkih merhameta koji je vitalan u Hrvatskoj i koji na dnevnoj bazi radi, ne na mjesečnoj, na dnevnoj bazi. Dobili su donaciju od TIKE, Turske razvojne agencije, koja djeluje pri veleposlanstvu Republike Turske u Zagrebu, jednu dobru donaciju za područje Siska. No, Šaban ne zaboravlja Maljevac i prijatelji u Maljevcu i svake godine on izdvoji jedan dio tih prehrambenih paketa za svoju braću u Maljevcu. Kao niko. Šabane, hvala ti. Bog ti dao zdravlje, sreću, bereket, svega imao, zla nemoj, i ti i tvoji suradnici. I vi ste naša braća i obradovali ste nas i s ovim ćete obradovati ljude na području džemata Maljevac. Evo, zaista od srca hvala. Amin, brate, hvala vama. Bujrum opet, ono što mi možemo, vi ste naša braća, Maljevac je naš susjedni džemat, mi smo dužni jedni druge potpomagati i pratiti u bilo kojim projektima, pa evo Bujrum, uvijek kad imate volju i potrebu, stojimo na uslugu. Dragi prijatelji, ovo je Šaban. Ugledajte se na Šabana. Iz Siska, Šaban i Efendija upućuju mahsuz i srdačni selam. Alejkum selam.